dame i gospodo, ja vas na početku sviju skupa ovdje selamim i pozdravljam. Na ovoj našoj tradicionalnoj manifestaciji Druženje branitelja i njihovi obitelji koju mi već dugo godina podržavamo. Poštovane dame i gospodo, čast mi je u svoje osobno ime i u ime članova izvršnog odbora Udruge Bošnjaka branitelja Domovinskog rata Hrvatske, obrane grada Siska, Sisačko-moslavačke županije, vas pozdraviti i u ime svih članova našeg ogranka te ovom prigodom posebno pozdravljam. Porodice poginuli i umrli branitelja. Pozdravljam sve članove naše udruge Bošnjaka branitelja i njihove obitelji. A posebno pozdravljam naše goste i uzornike. Pozdravljam zamjenika župana Sisačko-moslavačke županije Ive Žedića, dožupana gospodina Ivana Celjaka. Pozdravljam izaslanika gradonačelnice grada Siska, gospođe Kristine Ikić-Baniček, gospodina Edina Safića. Izuzetna mi je čast večeras poselamiti među nama glavnog imama Medresa islamske zajednice u Sisku, profesora Alama Efendiju Cvrntića, te imama u mirovini Fuada Efendiju Karagu. Također želim pozdraviti i vijećnika u Skupštini Sisačko-moslavačke županije Bošnjačke nacionalne manjine gospodina Šabana Kadrića. Pozdravljam dopredsjednika udruge Počasni vod Bošnjaka gospodina Saliha Buremovića. Pozdravljam predsjednika vijeća Bošnjačke nacionalne manjine Sisačko-moslavačke županije gospodina Sejana Sedića. Pozdravljam i mog rođaka Senada Mašinovića koji je maksus došao ovdje da nam izrazi podršku i pozdravim podršku. Poseban pozdrav simpatizerima i volonterima naše udruge koji su večeras sa nama. Te vam želim da se večeras ugodno osjećate uz kulturno zabavni program, a zato je večeras zadužen vokalni orkestar na čelu sa gospodinom Asimom Zulićem, zvani Prlog. Poštovane dame i gospodo, evo već duži niz godina Udruga Bošnjaka branitelja Sijeska i Županije temeljem svog redovnog projekta programa realizira svoju posljednju tradicionalnu manifestaciju u ovoj tekućoj 2018. godini pod nazivom Cilj fizičko osnaživanje branitelja i njihovih obitelji. Naime, kako naša udruga iz godine u godinu realizira svoje projekt programe na zadovoljstvo naših članova i njihovih obitelji, te je potrebno istaknuti da izvršni odbor ogranka nastoji svake godine poboljšati program rada, a tako i sve ukupno ozrači u radu naše udruge, što doista prepoznaju kako Ministarstvo branitelja, tako i Sisačko-moslavačka županija, grad Sisak, te koordinacije braniteljskih udruga Sisačko-moslavačke županije i grada Siska sa kojima imamo korektnu suradnju. Ono što je bitno za istaknuti jeste da je ova manifestacija u našoj udruzi prepoznata i u širim krugovima društvenog života kako Sisačko-moslavačke županije, tako i gradske struktura. Te i u matičnoj nam državi Bosni i Hercegovini, što pokazuje interes naših prijatelja koji svake godine nazoče nam istoj. Dragi prijatelji, kako se bliži kraj tekuće godine, želim u
crtama istaknuti i rezimirati naše programe na kojima smo kroz tekuću godinu radili. Naime, pored redovnih djelatnosti koje su u opsu projekt programa i zadaća naše udruge, kao što su briga i skrb u prvom redu braniteljskoj populaciji, u članovima naše udruge, gdje mi kao izvršni odbor udruge na čelu sa mnom tijekom cijele godine sustavno radimo i stojimo na usluzi kako braniteljima, tako i njihovim obiteljima. U ovom prigodom ću spomenuti važnije projekte koje smo realizirali ove godine kao što su. Održan je tevhid molitva za sve poginule i umrle Bošnjake, branitelje, muslimane drugog dana Ramazanskog Bajrama. U suradnji sa Mezosom islamske zajednice u Sisku, na čelu sa glavnim imamom Alojom Fedijom Crkićem, na čemu im se srdačno zahvaljujem u ime svih članova i obitelji i umrli branitelja. Organizirali smo odlazak naših članova 11. srpnja na godišnjicu obilježavanja genocida u Memorijalni centar Potočara, zaštićene zone Srebrenice i ujedno posjete gradu Sarajevo sa obilaskom stradalih područja te druženje sa braniteljskim udrugama grada Sarajeva. 26. kolovoza smo održali 11. po redu tradicionalnu manifestaciju Teferić na kupalištu Zibel, koja ima za cilj psihičko osnaživanje branitelja i njihove obitelji. Naši članovi udruge su učestvovali na raznim sportskim turnirima kako u zemlji, tako i u inozemstvu. I naravno, naša udruga učestvuje na svim državnim, županijskim, gradskim obilježavanjima i komemoracijama zajedno sa koordinacijama braniteljskih udruga proizašli iz Domovinskog rata, Sisačko-moslavačke županije i grada Siska. Na kraju moram istaknuti da je naša udruga sa mnom na čelu i pored navedenih redovnih projekt programa organizirala, izgradila, postavila i otkrila tri spomen obilježja Bošnjacima, braniteljima, kao što su. Izgradili smo i postavili spomenik našem poginulom Bošnjaku, branitelju Salivu Škrgiću na centralnom groblju Viktorovac. Također smo izgradili i postavili i otkrili spomenik prvom poginulom Bošnjaku, branitelju u Domovinskom ratu, Šefiku Bezeroviću, u mjestu Puljani, općina Dvor, 25. travnja 2017. godine, gdje se na otkrivanju odazvala sve službene institucije vlasti Republike Hrvatske. I po treće, u ovoj godini, 14. travnja, naša udruga uz financijsku potporu Ministarstva branitelja Sisačko-moslavačke županije i grada Siska je izgradila i postavila spomen obilježje na glavnom centralnom groblju Viktorovac u Sisku, pred kojim Bošnjaci branitelji islamske vjeroispovijesti zajedno sa svojim imamom mogu na svim obilježavanjima i komemoracijama proučiti fatihu, odnosno molitvu za sve poginule i umrle Bošnjake branitelje islamske vjeroispovijesti. Također je bitno napomenuti da su ovi svi spomenici izgrađeni i legalizirani sa potpunom tehničkom dokumentacijom. Ove sve aktivnosti Udruga Bošnjaka branitelja grada Siska i Sisačko-moslavačke županije, što sam naveo, su dovoljno pokazatelji da je ovaj ogranak sa mnom na čelu najaktivniji u Hrvatskoj. I to mogu sa potpunom odgovornošću ovdje pred vama izjaviti. Bošnjaci branitelji grada Siska i Sisačko-moslavačke županije, kao pripadnici bošnjačke nacionalne manjine s obzirom na veliko učešće u Domovinskom ratu, kao 80% dragovoljci, invalidi i poginuli u Domovinskom ratu, mogu slobodno biti uzdignute glave i nemaju se čega stidjeti i ustručavati. No moram otvoreno ovdje kazati da i pored navedenog ozbiljnog rada i djelovanja Udruga Bošnjaka branitelja grada Siska i Sisačko-moslavačke županije nije zadovoljna u prepoznavanju naših projekt programa od strane institucija koje su za to zadužene. Jer mi ove godine, s obzirom na dobivena mala financijska sredstva koja nisu bila dovoljna ni za hladni pogon udruge, pa zbog toga nismo bili u financijskoj mogućnosti provesti naš redovni projekt program posjetu gradu heroju Vukovaru. No ja se nadam i čvrsto sam uvjeren da će se u buduće naši
projekt programi bolje prepoznavati i cijeniti naše zasluge. I cijeniti naše zasluge u borbi za neovisnost i slobodu lijepe naše Hrvatske koju mi danas svi ovdje uživamo. Na kraju bi se želio zahvaliti dobrotvornom društvu Merhamet, na čelu sa predsjednikom gospodinom Šabanom Karićem za nesebičnu pomoć kuhanja gulaša u prostorijama Merhameta. Još jednom zahvala svim gostima i uzvanicima, članovima udruge sa obiteljima i želim vam ugodan boravak i druženje večeras sa namjerom da se i iduće godine vidimo u još većem broju. Na kraju želim u ime naše udruge i svoje osobno svim katolicima čestitati blagoslovljen Božić i sretnu novu 2019. godinu. Naravno podršku grada kao i do sada. Hvala vam. Evo, hvala vam što imamo. Poštovane obitelji, poginulih, nestalih, umrlih Bošnjaka hrvatskih branitelja, poštovani hrvatski branitelji, Bošnjaci, članice i članove vaših obitelji, poštovani predstavnici svih bošnjačkih asocijacija, poštovani glavni imam Centriću, poštovani zaslanički gradonačelnici grada Siska, gospodine Safiću, dame i gospodo, sve vas lijepo pozdravljam u ime župana gospodina Ivi Žinića, naravno u moje osobno ime. Dopustite mi da ovom prigodom ispričam župana koji bi došao ovdje, međutim trenutno je na putu izvan naše županije. Iako smo već počeli veselo, dopustite mi da se prisjetimo zastave Bošnjaka hrvatskih branitelja u Domovinskom ratu. Za one koji možda to ne znaju, u Domovinskom ratu na području naše županije sudjelovalo je 300 Bošnjaka branitelja, od toga je 18 vaših ratnih prijatelja izgubilo živote za neovisnost, za našu slobodu. Sisačko-moslavačka županija ostvaruje dobru suradnju i sa udrugom na čelu koje je gospodin Hafizović, ako vam zali ja volim kritizirati, ali zna da si na taj način otvara prostor za još bolju suradnju. Isto tako, Sisačko-moslavačka županija ostvaruje dobru suradnju sa drugim košačkim asocijacijama i sa vijećem Košačke nacionalne manjine, imamo dobru suradnju i sa vijećem gospodinom Kadrićem, a takva suradnja dobro će se nastaviti sigurno u budućem. Isto tako, svjesni smo da je na području naše županije život izgubio prvi Bošnjak u Domovinskom ratu, Šefik Pezerović koji je gospodin Hafizović spomenuo. Svake godine se poklonimo žrtvi Šefika Pezerovića koji je dao ono najvrijednije što čovjek ima, a to je život za našu domovinu, za našu slobodu. Dame i gospodo, ne želim vas zadržavati dugačkim govorima, želim da se večeras dobro zabavite, da se opustite, da plešete i hvala lijepo. Sam vam malo predsjednik uručiti zahvalnicu Sisačko-moslavačkoj županiji za rad Merhameta. Selam aleikum, dobro večer, poštovani dožupane. Naime, neki dan kad smo imali službeni prijem u prostorijama Merhameta, opravdano su bili uspješni predstavnici županije pa da nisu nas došli. Evo, ja sam zamolio predsjednika da ovu večer iskoristimo pa ovako kao Bošnjaci da uručimo ispred Merhameta zahvalnicu županiji Sisačko-moslavačkoj na potpori u provjerbi ciljeva one koje Merhamet provodi. Evo, toliko hvala. Gracias.
Assalamu alaikum, neka Boži mir i spas na sve vas i dobro vam večer. Prije svega porodice, familije, obitelji, poginulih hrvatskih branitelja, ali evo dragi uvaženi gosti. Šefik Tezerović, prvi Bošnjak branitelj koji je poginuo na našem području, mjesto Kuljan. Svako naše mora dijete tu svratiti, ja to prvi činim, i da prouči Fatihu. To je naš dug, naša obaveza. Osman Muratagić, časnički namjesnik, najmlađi od četvorice koji je poginuo u akciji Brđani 91. I jedini koji je ove godine prvi Bošnjak, poginuli hrvatski branitelj koji je ove godine posthumno odlikovan plaketom koja nosi naziv oca, neka mu je pokoj i mir, našeg gospodina Celjaka, plaketa junak obrane grada Siska koju je dobio Osman Muratagić povodom obilježavanja dana grada Siska. Ova vijest je prošla skoro nezapaženo. Mi smo u Međusu Sisak posebno napisali o tome vijesti i objavili. Mirzet Kadić, poginuli Bošnjak, hrvatski branitelj po kojem jedino nosi jedna ulica naziv ovdje u drugom sektoru. Njegovu majku dobro znam, jedna fina majka, Senija Kadić. Zašto nekad ne bi otišli posjetiti tu majku i dati joj ohrabrenje i kazati: majko, mi smo došli iz poštovanja prema tvome sinu. To je naš dug, mi koji smo ovdje se okupili. Ne samo da jedemo, pijemo, da pričamo glasno, da se smijemo, slušamo muziku, neka, treba i toga. Ali ova imena moraju biti urezana u naše pamćenje. Zato i namjerno ponavljam. Neka sam upamtio, neka sam zapisao i uvijek ću ih ponavljati. Spomenuo sam trojicu. Šefika Pezerovića, Osmana Muratagića, Mirzeta Kadića, Fehdec Dionica, Irfan Ramović, Emin Kahrimanović, Enes Đogić, Mumin Draganović, Salim Škrbić, Kemal Osmanagić, Hajrudin Čirak, Zijad Dedić, Hazim Kuskić, Reuf Novljaković, Jusuf Zulić, Sulejman Arapović, Nurija Spahić, Husnija Hođić i Tarik Hadži Hasanović. 19 ukupno. Na naš postotak, koliko nas ovdje živi, 19 je dalo svoje živote. I niko nema pravo da kaže da više voli ovu zemlju i da je veći domoljub i od Bošnjaka. Ne može nas niko smatrati da smo došljaci, strani elementi nismo. Jer ovih 19 imena to govori. Ja prvi neću da zvolim da mi neko drži lekciju domoljublja. Neću, jer ne postoji narod u Europi, a dosta čitam povijest, ne postoji narod u Europi koji je toliko branio jednu drugu domovinu koju je došao i prihvatio kao svoju. Toliko žrtava da. Svaki put nek se počne program sa nabrajanjem ovih imena. Mislim da je to jako važno, jako bitno. Ja čestitam udruzi kako je već ispravnije, Bošnjaka branitelja Domovinskog rata, obrana grada Siska, koja je imala najplodonosnije aktivnosti u ovoj godini i otvaranjem, otkrivanjem spomen obilježja svim poginulim i umrlim nestalim Bošnjacima branitelju na centralnom groblju, isto tako i u mjestu Kuljani i rahmetli Salimu Škrgiću. To je jako važno i zato, ako Bog da, i mi u našem projektu izgradnje budućeg islamskog kulturnog centra imat ćemo i na našem platou jedan nišan, koji će baš, ako Bog da, biti nišan, a koji će biti spomen obilježje, i odatle kad dolaze ljudi da razgledavaju islamski centar, da uče, odatle ćemo počinjati da govorimo i predstavljamo islamsku zajednicu, ne samo, nego i Bošnjake i muslimane ovdje koji su živjeli. Evo, mi ćemo sada na kraju proučiti Fatihu, odnosno minut šutnje odati
za prije svega za sve ove nabrojane koje smo nabrojali, predati im rahmet i magfiret i odati minut šutnje. Ridaen lillahi l-Fatiha. Neka im je rahmet i magfiret. Hvala našem. Dobro, evo, ja mislim da smo sada završili sa ovim našim obraćanjem. A ja ću sada mikrofon prepustiti našem večerašnjem vokalnom izvođaču zabavnog programa gospodinu Asimu Zuliću, zvanom Prle, i nadam se da se danas neće razočarati sa večerašnjim kulturno izvođenim programom. Dame i gospodo, hvala vam na pozornosti i neka vas dragi Bog čuva. Hvala. Yeah.